Dobar dan, dragi učenici, i dobrodošli na sat geografije u 7. razredu. Moje ime je Marija Ujelaki, a naslov današnje video lekcije je Geografska obilježja Sredozemlja. Odgojno-obrazovni ishodi za vas za ovu video lekciju su: učenik razlikuje Sredozemlje, odnosno Mediteran, i Sredozemno more. Učenik opisuje osnovna obilježja Sredozemnog mora. Za rad bit će vam potrebna bilježnica i pribor za pisanje, vaš atlas, računalo, tablet ili pametni telefon. Radite svojim tempom, a video lekciju možete zaustaviti ili je pogledati ponovno. Ako ste spremni, možemo početi. Ponovimo. Tražena mjesta pokažite na karti na ekranu i na karti u vašem atlasu. Prvo pitanje. Kojemu oceanu pripada Sredozemno more? Atlantskom oceanu. Kako se zovu morska vrata koja povezuju Atlantski ocean i Sredozemno more? Gibraltarska vrata. Kako se zovu morski prolazi kojima prolazi granica između Europe i Azije? Bospor i Dardanel. Kako se zove more označeno brojem 1? Jonsko more. Kako se zove najveći francuski zaljev na obali Sredozemnog mora? Lionski zaljev. Koje je najveće more koje pripada Sredozemnom moru? Crno more. Kako se zove morski prolaz između Apeninskog poluotoka i Sicilije? Mesinski prolaz. Koja tri kontinenta imaju obalu na Sredozemnom moru? Europa, Azija i Afrika. Razvrstajte navedene pojmove u tablicu. Zaustavite video pa riješite zadatak. Provjerimo. Slanost od 38 promila, temperatura vode, plava boja i prozirnost idu u stupac svojstva mora, a valovi ima i oseka, bonaca i morske struje spadaju pod gibanja mora. Koliko je veliko Sredozemno more? Veličinu Sredozemnog mora možemo iskazati njegovom površinom i dimenzijama. Površina iznosi oko 2 milijuna kilometara kvadratnih, što je površina bez Crnog mora. Za izmjeriti približne dimenzije poslužila sam se aplikacijom Google Earth, koja ima jednostavan alat za mjerenje. Alat se nalazi ovdje u alatnoj traci i prikazan je kao malo ravnalo. Njime sam označila željenu dužinu koju želim izmjeriti i alat je izmjerio dužinu od 3750 km. Na isti sam način, duž označenog pravca, od sjevera Jadrana, pa otprilike okomito do obale Afrike, izmjerila 1420 km. Pokušajte sami izmjeriti neke dimenzije, željene dimenzije Sredozemnog mora, koristeći navedenu aplikaciju i alat. Koliko je duboko Sredozemno more? Za opisati dubinu Sredozemnog mora poslužiti ćemo se kartom. U tumaču su označene dubine sa 6 nijansi plave boje. Najpliči su dijelovi u Jadranskom moru te između Sicilije i Afrike. Tu je more pliče od 200 metara. Prosječna dubina je oko 1500 metara. Najdublje more je Jonsko more, u kojemu je izmjerena i najveća dubina od 5267 metara. Sredozemno more je toplo more. To nam pokazuju prosječne površinske temperature mora koje se kreću od 18 do 22 stupnja Celzijeva. Temperatura mora ovisi o više čimbenika i mijenja se tijekom godine.
Tako su najhladniji površinski dijelovi na krajnjem sjeveru Jadranskog mora, gdje su zimi izmjerene temperature od oko plus 5 stupnjeva Celzijevih. A najtoplije more je na krajnjem jugu uz obalu Afrike, gdje je ljeti izmjerena temperatura vode od 31 stupanj Celzijev. Da je Sredozemno more toplo, govore nam i temperature izmjerene u dubini, gdje je temperatura stalnih 13 stupnjeva Celzijevih. Sredozemno more jako je slano more. Prosječna slanost svjetskog mora je 35 promila i zato na ovoj tematskoj karti prevladavaju zelene boje. Dok se slanost Sredozemnog mora kreće od 37 do 39 promila. To znači da je u jednoj litri vode otopljeno 37 do 39 grama soli, pa se isto toliko može dobiti isparavanjem. A kako izgleda berba soli u najstarijoj europskoj solani u Stonu, možete pogledati u videu kojem pristupite s pomoću priložene poveznice. Sredozemno more je među najslanijima u svijetu, zato jer je zatvoreno more, blizu je ekvatora, u području je klima s manje padalina, a sa susjednog kopna dotok slatke vode rijekama nije velik. Koje je boje Sredozemno more? Morska voda je bezbojna, baš kao i ona u čaši vode. Plavu boju moru daje lom svjetlosti, baš kao i nebu. Boja mora ne može se izmjeriti, stoga zaustavite video, promotrite fotografije pa opišite boju mora. Promatrajte samo gornje dvije fotografije, jer ova prikazuje sjevernija, hladnija mora, a ova prikazuje toplija, tropska mora. Opišite. Ja bih more opisala ovako. Prekrasne je plave boje. Negdje je plava malo tamnija, ali ne vuče na sivo. Negdje je baš lijepe svjetlo plave boje, a ponegdje je malo zelenkasta, ali ne i tirkizna. Prozirnost mora ovisi o količini dnevne svjetlosti, na oblaci, dubini vode, dnu, ali najviše o onečišćenosti mora i količini planktona. A Sredozemno more je čisto, s relativno malo planktona, pa je stoga dosta prozirno. Prozirnost se mjeri vrlo jednostavno, Sekijevim diskom. Spustite disk i gledate, pa do koje dubine vidite. Naš južni Jadran je najprozirniji dio Sredozemnog mora. Izmjerena je vidljivost Sekijevog diska do dubine od 56 metara. U Sredozemnom moru morske mjene nisu jako izražene i vrlo malo utječu na ljude i živi svijet mora. Najljepši primjer koji možete vidjeti su crvene morozgve, koje su se upravo prilagodile životu u prostoru plime i oseke. Promotrite grafički prikaz. Vidimo da su se u 24 sata izmijenile dvije plime i dvije oseke. Razlika između najviše plime, koja iznosi 41 cm, i najniže oseke, koja iznosi 26 cm, razlika je svega 15 cm. Prosječne razlike između razine mora za vrijeme plime i oseke u Sredozemnom moru nisu velike i iznose oko 30 cm. Valovi ovise o vjetru i otvorenosti mora. Što je vjetar jači i dulje puše, a more otvorenije, to su valovi veći. Maestral podiže blage valove, svima nam poznate, ugodne, ljetne. Jugo pak podiže najviše valove, koji za olujnog juga mogu dosegnuti 10 metara, iako je valove zapravo teško izmjeriti. Na priloženoj poveznici nalazi se video snimka olujnog juga, pa pogledajte jedne od najvećih valova snimljenih kod nas.
Predvečer, kad nema vjetra, more zna biti mirno, a površina glatka kao ulje. Tada kažemo da je bonaca. Voda u svjetskom moru stalno struji. Na priloženim kartama morske struje označene su strelicama. Niti topla golfska struja, niti hladna kanarska ne ulaze u Sredozemno more. Ipak, voda iz Atlantika ulazi kroz 13 km široka Gibraltarska vrata, ulazi u Sredozemno more i u zapadnom dijelu radi krug. Dio vode prolazi kroz Sicilijanski prolaz u istočni dio, kroz koji nastavlja uz obalu Afrike, radi krug, ulazi u Egejsko more, zatim u Jadransko, obilazi, izlazi i opet se u Tirenskom moru spaja sa ovom vodom koja kruži u zapadnom dijelu. I tako voda u Sredozemnom moru neprestano se giba u tom jednom velikom krugu, a za potpunu izmjenu vode s Atlantskim oceanom treba 80 godina, što Sredozemno more čini posebno osjetljivim na zagađenje. Prisjetimo se nakratko što smo do sada sve rekli o Sredozemnom moru. Kako je? Kako smo ga opisali? Veliko je, toplo je, slano, duboko, giba se kroz morske struje, valove, plimu i oseku, plavo je i prozirno. Prisjetite se kakvo je još more. Možete li navesti još neko njegovo obilježje? Ima ribe i svih ostalih živih bića koja žive u moru. Iako ne puno kao hladna, planktonom bogata sjeverna mora. Plovno je, pa ima razvijen pomorski promet. Čisto je, iako je uz luke i velike gradove više zagađeno, a svojim obilježjima privlači ljude i ono je danas najvažnije turističko područje u svijetu. Sredozemno more i Sredozemlje nisu identični pojmovi kao na primjer Atlantski ocean i Atlantik. Riječ Sredozemlje prijevod je latinske riječi Mediteran. Pojam Sredozemlje ili Mediteran obuhvaća Sredozemno more, otoke i kopno koje ga okružuje, a na koje to more ima utjecaj. Sredozemlje je životni prostor u kojemu su način života i zanimanja određena morem, krškim reljefom i sredozemnom klimom. Tako se tijekom tisućljetne prošlosti oblikovao sredozemni kulturno-civilizacijski krug. Sredozemlje je veliki prostor kojemu nije lako odrediti granicu. Logička odrednica bila bi da su to krajevi uz Sredozemno more. Međutim, Crno more i Azovsko dijelovi su Sredozemnoga, pa ipak južnu Ukrajinu i Rusiju ili istočnu Rumunjsku ne smatramo sredozemnim prostorom. Dok je pak Portugal, koji uopće ne izlazi na Sredozemno more, sredozemna država. Da bi neki prostor smatrali sredozemljem, trebaju ljudi biti usmjereni na more. Njihov način života i zanimanja kojima se bave trebaju biti određeni morem, krškim reljefom i sredozemnom klimom. Kada uzmemo u obzir sve navedene kriterije, Sredozemlje bi obuhvaćalo prostor Pirenejskog poluotoka, osim sjeverne obale i Pireneja. Zatim preko južne Francuske i Italije, osim talijanskog alpskog dijela i većeg dijela Padske nizine. Zatim uski obalni dio Slovenije, pa naša Istra, Primorje, Dalmacija, zatim obalni dijelovi Crne Gore, Albanije, tipična sredozemna država Grčka. U Aziji to su dijelovi Turske, a zatim vrlo uski obalni dijelovi azijskih država, jer se dalje na istok
kontinenta prostire pustinja i prevladava pustinski utjecaj. Baš jednako kao i u Africi, gdje je utjecaj Sahare ponegdje dopiru skroz do mora. Ovisno o položaju i obilježjima razlikujemo dakle europsko, azijsko i afričko Sredozemlje. Na sva tri kontinenta Sredozemlje je kolijevka civilizacija. U afričkom dijelu nastala je egipatska civilizacija. U azijskom su fenički trgovci razvili svoje gradove i pismo, a kasnije su Arapi proširili islam po cijelom afričkom Sredozemlju. Na Kreti je nastala prva europska kultura, na koju su svoj razvoj nastavile grčka i rimska civilizacija. Od njih smo naslijedili bogatu kulturnu baštinu, na koju se dodaje baština kršćanstva. Ljudi Sredozemlja usmjereni su na more zbog krškoga reljefa i malo obradivog tla. Iz mora dobivaju hranu, morem se povezuju s drugim prostorima. Škrto tlo, ljetna žega i oskudica vode ne omogućuju uzgoj mnogih biljaka, ali izvrsno uspijevaju mediteranske kulture poput maslina, vinove loze, smokava, limuna, naranči i drugih agruma. A od stočarstva prostor je idealan za ovčarstvo. Poljoprivredom se danas bavi sve manje ljudi, ali su države Sredozemlja najveći proizvođači vina, maslina i maslinovog ulja, limuna i naranči. Brodogradnja i ribarstvo također više nisu najvažnije djelatnosti, ali su ta tradicionalna zanimanja zadržala svoju važnost. Litoralizacija je danas izražen proces, čemu najviše doprinosi turizam. Sredozemlje je najvažnije turističko područje Europe i svijeta, a turistička ponuda se podjednako temelji na prirodno-geografskim obilježjima, koliko i na kulturnoj baštini. O važnosti i utjecaju turizma saznati ćete više u idućoj video lekciji, a sad je na redu ponavljanje. Vaš zadatak za vježbu i provjeru za ovaj put vezan je za pisanje sastavka. Da biste mogli napisati svoj sastavak, prvo pročitajte kratak tekst o Sredozemnom moru i Sredozemlju. Pronađite pogrešno napisane dijelove. Zatim napišite sastavak iz početka, ali tako da upotrijebite točne pojmove. U tekstu podvucite osnovna svojstva i gibanja mora. Pokušajte sami u svako obilježje unijeti još neki opis Sredozemnog mora. Slobodno izmijenite neke dijelove. Napišite kako se vama više sviđa i osmislite završetak. Sastavak možete pronaći u Wordovom dokumentu kojemu pristupite s pomoću priložene poveznice. Čitam poveznicu. bit.ly/mojsastavak1. Sve su mala slova i na kraju je broj 1. A cijeli sastavak možete pronaći i na ovom priloženom slajdu. To je bilo sve, dragi učenici. Do nekog idućega puta, srdačno vas pozdravljam. Doviđenja.